ni suka obajka. Putujemo prema sretnim srcima. Naša ljubav kao svijet u kojem nema razloga za tugu tvojim očima. Ukrotit ću vrijeme da pod mojom rukom spava. Nek probudi se tiho samo na moj znak. Stajat ćemo sretni ispod našeg sunca. Nek otvori nam oči, vrati njima sjaj. Srcima. Naša ljubav kao svijet u kojem nema razloga za tugu tvojim očima. Ukrotit ću vrijeme da pod mojom rukom spava. Nek probudi se tiho samo na moj znak. Nazovite 060-9009.
Poštovani gledatelji, dobroveče i dobrodošli u učionicu. Pjesmom Bajka u izvedbi Mije Negovetića otvorili smo ovo izdanje učionice. Razlog je naravno veliki humanitarni koncert Sve za našu djecu, koji će sutra od 18 sati se održati na Trgu Riječke rezolucije, a nastupit će čak 24 izvođača. Donacije ovoga puta idu za opremanje senzorne sobe za djecu sa Down sindromom, a točno u 21 sat ovu pjesmu koju smo upravo čuli će Mija Negovetić otpjevati u društvu sa pjevačkim zborom Josip Kaplan te članovima udruge Rijeka 21. Kao uvertira koncerta bit će festival humanosti od 10 do 17 sati i u njega su i ovoga puta uključene brojne ustanove i udruge. Između ostalog, tu je i učenički dom Podmurvice koji su i naši današnji gosti. U studiju pozdravljam profesoricu gospođu Barbaru Maras. Dobroveče. Te učenice Jelenu Bajić. Dobroveče. I Petru Tončić. Dobroveče. Pa evo, gospođo Barbara, vi ste u biti i tajnica evo, udruge Riječko srce, koja je jedna od organizatora ovog koncerta. I već ste zajedno sa učeničkim domom Podmurvice već treću godinu uključeni u ovu hvale vrijednu akciju. Pa evo, recite nam kako to? Tako, evo, u učeničkom domu Podmurvice vodim poseban program Škola životnih vještina u kojem nam je cilj reagiranje na sve recentne potrebe društva, odnosno zajednice. Pa smo se eto uključili dok još nisam bila članica udruge humanitarne udruge Riječko srce u akciju Sve za našu djecu još 2017. godine kada smo prikupljali za odjel hematologije i onkologije dječje bolnice Kantrida, pri čemu smo eto u jedan dan uspjeli prikupiti više od 7000 kuna s našim humanitarnim štandom, što je zaista impozantna svota s obzirom da učenički radovi, kao što vidite, prodaju za nekoliko desetaka kuna. Sljedeće godine smo se uključili 2018. prošle godine za odjel slijepih i slabovidnih učenika osnovne škole Pećine i ove godine, naravno, uključili smo se u akciju Sve za našu djecu za prikupljanje novčanih sredstava za senzornu sobu za djecu s Downovim sindromom. Izradili smo puno radova, kao i svake godine. Svi odgajatelji učeničkog doma, stručni suradnici i ravnateljica podržavaju ovu akciju, sudjeluju u izradi učeničkih radova i nadamo se da će građani eto odazvati se na našem humanitarnom štandu koji će biti za građane otvoren od 9 do 19 sati tijekom četvrtka, gdje ćemo eto mladim ljudima pokazati kako je lijepo sudjelovati, uključivati se u ovakve humane i humanitarne aktivnosti i biti aktivan sudionik u zajednici. Svi se rado uključuju već godinama. Ono na što smo mi posebno ponosni je to da oni imaju intrinzičnu motivaciju, odnosno imaju unutarnju želju za sudjelovanjem. Čitavu godinu se raspituju kada ćemo imati naš štand. Tako da evo, tijekom cijelog dana očekujemo vas i pozivamo sve građane da se odazovu i da podrže ove vrijedne mlade ljude. Evo, možda malo da vidimo i našu učenicu ovdje. Jelena, evo, stvarno je za svaku pohvalu što slobodno vrijeme trošite evo, na izradu ovakvih proizvoda u humanitarne svrhe. Recite nam evo malo što ste to izrađivali, otkud ideja za pa evo, proizvode? Izrađivali smo na platnu citate. Malo pokazati. Svaka odgojna skupina je nešto izrađivala. Drugi su radili na drvetu isto citate, da motiviraju druge ljude da i oni isto pomognu kao što i mi pomažemo. Koliko dugo je trebalo, evo, koliko dugo ste to izrađivali? Pa, s obzirom da mi smo jedva čekali, tako da već smo počeli davno pripremati naše radove i eto, uspjeli smo ih jako puno napraviti. Ovo ti je prva godina zapravo da si se uključila u ovaj projekt. Otkud želja evo, da se uključiš? Pa, od uvijek volim pomagati drugima i ovo mi je samo dobro došlo još da se uključim u akciju. Petra, koji je ti si već dugogodišnja zapravo članica. Reci, kako si se ti uključila u sve ovo? Pa eto, ja sam stvarno od prve godine, kada sam vidjela tu želju zapravo doma i odgajatelja i zapravo cijelog osoblja, da želim tako nešto raditi i ja sam bila potpuno za. I stvarno mi je predivno to što svaki čovjek zapravo u našem domu želi pomoći nekome i na takav neki malen simboličan način zapravo dati i prenijeti vijest. Kako ste ovo izrađivali? Jeste li imali neki predložak ili ste to ovako sve iz glave? Pa eto, svaka skupina u domu je radila nešto drugo. Znači, jedna je radila platna, druga je radila ukrase, treća bočice. Tako da svaka skupina, svaka odgajateljica imala svoju ideju, uz naravno potporu učenika i njihove prijedloge.
I onda su tako skupa, svi skupa surađivali. Svaka čast, evo stvarno ste bili vrijedni. Barbara, osim izrade Rukotvorina, na festivalu nastupate i sa glazbenom skupinom kao doma. Tako je, naša glazbena skupina Šinšeko doma pod Murvice. Pola sata će zabavljati građane sa svojim pjesmama, pa vas pozivamo eto, da dođete uz glazbu i ples podržati festival humanosti, koji je uvertira zapravo veliki koncert na kojem nastupaju eminentna estradna imena i ove godine. Vidimo, učenici se rado uključuju u ove akcije. Koliko zapravo rado, koliko je njih evo uključeno? Pa u ovu konkretnu akciju uključen je čitav dom, dakle gotovo 300 učenika, svi odgajatelji, kao što sam rekla, i stručna služba uključeni su u ovaj projekt, a u sklopu škole životnih vještina obično je 20 učenika, a pri našim aktivnostima svakako nastojimo pomoći bilo kojim marginaliziranim skupima za koje osjetimo da trebaju našu pomoć i podršku u datom trenutku. Tako smo i sa socijalnom samoposlugom surađivali, s beskućnicima, sa svim eto socijalno osjetljivim skupinama za koje smatramo da trebaju našu pomoć. Posljedica tih humanitarnih aktivnosti, ali evo svih vaših hvalevrijednih programa, je i nagrada Luka Ritz. Tako je, 2014. godine Ministarstvo znanosti i obrazovanja dodijelilo nam je godišnju nagradu Luka Ritz za promicanje tolerancije i škola bez nasilja. Postali smo tako prvim učeničkim domom, dobitnikom jednog takvog hvalevrijednog priznanja koje nas je obvezalo eto, da i dalje činimo lijepe stvari, da i dalje sudjelujemo u zajednici i da sve ono što naučimo unutar okvira učeničkog doma širimo u zajednicu. To nam je cilj i misija. Dakle, da ne ostajemo u učeničkom domu i da ne ostajemo na nekim predavanjima i radionicama ex katedra, nego da učenicima prilikom svih naših aktivnosti pružimo iskustvenu spoznaju. Zato oni izlaze u zajednicu, zato volontiraju, zato odlaze na humanitarne štandove, da osjete što znači pružiti podršku, što znači razviti empatiju i što znači razviti i potvrditi sve socijalne vještine koje mi nastojimo prenijeti. Svi ti programi aktivnosti, tu su naravno u prvom redu zbog samih učenika. Evo, pa Jelena, reci nam malo kakva je atmosfera u domu. Ovo je tvoja prva godina ovdje, jel tako? Kako si ti zadovoljna sa svime? Evo, postoje li još neki programi aktivnosti u koje si uključena? Pa, dom je, sem što je jako lijep, ima puno ljudi unutra i osim što je lijep, ima puno akcija i... Ti si uključena u dramsku? U dramsku, jeste. Ja sam... I kako ti tamo ide? Pa, za sad je sve dobro. Bili smo na regionalnoj, osvojili smo prvo mjesto, zatim na državnom i smo osvojili prvo mjesto. Evo, to moramo naglasiti mentorice, jel tako, gospođa Barbara. Je li bilo napeto, teško, kakva je bila konkurencija? Pa naravno da je svake godine na državnom natjecanju velika konkurencija jer se radi o najboljim dramskim skupinama. Međutim, ono što bih ja istaknula vezano konkretno za ovu našu priču jeste što je natjecanje bilo od petka do nedjelje u Rovinju i učenice su jedva čekale evo, da dođu i da odradimo i ovu našu priču do kraja, da napravimo radove, da finiširamo cjelokupnu priču oko akcije Sve za našu djecu. Jako su vrijedni, a spomenula bih i da je kraj školske godine, Petra, evo maturantica, svih očekuju ispravljanje ocjena, podizanje ocjena. I upravo zato je hvale vrijedno spomenuti da oni se unatoč tome uključuju aktivno i svo svoje slobodno vrijeme iskorištavaju za volontiranje i za izrađivanje ovih rukotvorina. Eto, baš lijepo. Petra, ti si isto članica dramske skupine? Ne, nisam. Nisi, ja sam skupin. Uključena u foto i video skupinu. Da. I kako je tebi u učeničkom domu pod Murvice? Kakva su tvoja iskustva? Jako lijepo. Ja, mislim, ja sam se našla sa prijateljima već od prve godine. Uklopila sam se super i stvarno mi je drago što sam napravila taj korak iz malog mjesta, došla veliki dom mi je uvelike pomogao u sve te aktivnosti i dobre ljude i to su njegovu volju i snagu. Dakle, zadovoljna si sa izvannastavnim aktivnostima koje ti učenički dom nudi. Da, naravno. Ima ih pregršt i stvarno svaka je kvalitetna na svoj način i vrlo zanimljivo u svakom slučaju. Eto, to je stvarno lijepo čuti. Barbara, uskoro ćete proslaviti okruglu obljetnicu ekoškole, je li tako? Tako je. Osim humanih i humanitarnih aktivnosti, naš je dom poznat kao ekodom, odnosno dom koji će ove godine obilježiti 10. godinu djelovanja u ekologiji, premda se u ekologiji mnogo duže djeluje. Kada se govori o odgojno-obrazovnom radu u našoj ustanovi, dobit ćemo zlatni certifikat. 28. svibnja vas pozivamo u 10.30
20 na svečano podizanje zelene zastave i obilježavanje 10. godišnjice Eko doma i ujedno vas pozivamo na dane otvorenih vrata 27., 28. i 29. svibnja gdje ćemo nuditi pregršt radionica, tema će biti lipa. Prvi u Hrvatskoj također osmislili ste terapijski vrt. Što to znači? Prvi smo osmislili terapijski vrt, odnosno multisenzorički vrt. Vrt koji uključuje socijalno osjetljive skupine, dakle i slijepe i slabovidne osobe. S mnogo partnera smo surađivali i osmislili smo dakle jedan multifunkcionalan prostor za naše srednjoškolce, ali i za ostale građane grada Rijeke. I time smo eto promijenili i vizuru grada Rijeke na taj multifunkcionalni način. Na njemu se radi, cijelo vrijeme ga nadopunjavate? Ili kako? Nadopunjavamo ga, njegujemo ga, svaka odgojna skupina zadužena za svoj dio vrta. U njemu se uči, u njemu se boravi čim dođu ovi ljetni mjeseci koji eto nikako da dođu ove godine, ali u njemu nastavimo boraviti što češće. Međutim, ono na što smo ponosni jest i to da je vrt otvoren i za sve ostale građane, tako da eto naš multifunkcionalni vrt je kruna eko rada u učeničkom domu. I evo još za kraj da najavimo, dakle, pod Murvice pod lipom. Pod Murvice pod lipom, tako je, projektni dani koji će se odvijeti, kao što sam rekla, 27., 28. i 29. svibnja. Tema je lipa, gupčeva lipa i pozivamo sve građane da dođu vidjeti kako i što radimo u našem učeničkom domu. Eto, zahvaljujem vam što ste nam došli danas u emisiju, što ste nam malo približili rad vašeg centra. I eto, želim vam svu sreću sutra, da puno toga prodate i da se dobro zabavite. Hvala vam lijepo. Hvala vam. A vas, dragi gledatelji, još jednom pozivamo dakle, sutra od 10 do 17 sati na Festival humanosti, odnosno 18 sati na humanitarni koncert na Trgu Riječke rezolucije, gdje će, evo, ponovimo, još čak 24 izvođača nastupati za senzornu sobu za djecu sa Down sindromom. A da su izvan nastavne aktivnosti pravo rješenje za odmak djece od ulice, nasilja i ovisnosti, više nego sigurno. Veliki izbor u tom smislu ponudio je sajam mogućnosti. Pa pogledajmo kako je bilo. Sajam mogućnosti ove godine okupio je više od 1000 učenika 4. razreda u pratnji njihovih učiteljica. Došli su kako bi naučili nešto novo, ali kroz druženje i zabavu. Zbog čega ste vi danas ovdje? Da gledamo neke sportove ovdje. Da se zabavimo ovdje, da se tu natječemo protiv drugih škola. Ja se natječem ovdje. U čemu? U kariolama. Jedan od ciljeva sajma je i razvijanje odnosa povjerenja s policijom i suradnja svih dijelova društva u prevenciji kriminaliteta. Gdje pokušavamo na sve načine se približiti toj djeci i pokazati im one najbolje pozitivne strane društvenog života, sporta, kulture itd. čime bi djecu jednostavno u tom njihovom odrastanju i mladenaštvu usmjeravali na najbolji ispravan put u njihovom odrastanju. Što očekuje od policije, objasnila je Nika. Da će nas naučiti kako da ne budemo zločesti, nego da imamo neke aktivnosti, da nemamo previše slobodnog vremena, nego da se možemo zabaviti. Ispred sportske dvorane Zamet policija je predstavila svoju policijsku opremu i tehniku koju su djeca mogla isprobati. Zanimalo ih je koliko se posao kriminalističkog tehničara razlikuje od onog iz policijskih serija. Recimo u globalu to je jako slično. Jako slično. U principu radi se u istim metodama kao i tim serijama. Znači na mjestu događaja se pronalaze materijalni dokazi, tragovi. Ti tragovi koji su današnje vrijeme najbitniji dokaz na sudu. Znači materijalni trag koji povezuje počinitelja s nekim kaznenim djelom. Dosta je to slično u serijama, možda malo djeci ili gledateljima to izgleda šmensi, fensi, onako ima dosta tih uređaja koji mi za sad još nemamo, ali dosta smo dobro opremljeni. Oprema odjela očevida posebno je bila zanimljiva djeci. Karli je kriminalistički tehničar uzeo otisak prsta. Pitali smo ga kako hapse kriminalce. I što vam je odgovorio? Ne znam, nije mi odgovorio. Na sajmu djeci se predstavilo 20 udruga i klubova s područja Rijeke. Veliki interes bio je na štandu izviđača. Ovdje ste s kojim ciljem? Da bi pridobili što više djece, da im pokažemo kako je život u prirodi odličan i kako nam je puno bolje bez mobitela. Se interesiraš za izviđača? Da. Zbog čega? Zato jer sam učlanjen već u jedno planinarsko društvo pa bih htio ići u izviđače. Djeca iz Kastva demonstrirala su svoje znanje iz vještine parkour.
Ovo je bio parkour, znači kretanje od A do B točke najbrže i efikasnije. Naravno, tu su elementi akrobatike, kao što su salta i takve stvari. Posebna atrakcija sajma mogućnosti bio je policijski pas Asi, koji je djeci pokazao svoje znanje. Kao najava natjecanja u izradi taktilnih slikovnica za slijepu i slabovidnu djecu, odjeli Prva dječja knjižnica za djecu oštećena vida osnovne škole Pećine organizirali su jednu zanimljivu akciju. Simbol grada Rijeke je dvoglavi orao na gradskom tornju je dobio na jednoj glavi povez preko očiju, a na drugoj glavi slušalice i na taj način su uključeni u promociju taktilnih slikovnica za slijepe i slabovidne. Naime, u tijeku je natjecanje u izradi takvih slikovnica organizacije odjela i Prve dječje knjižnice za djecu oštećena vida u osnovnoj školi Pećine. Fundus knjiga je mali i nužno je obogatiti ga novim naslovima. Taktilna slikovnica ima svoja pravila kako se piše i stvara i između ostalog evo smo se uključili u jednu veliku organizaciju Tiflo Taktus, tako da je u ovom trenutku akcija gdje mi prikupljamo najljepše hrvatske slikovnice i u našoj školi će stručno povjerenstvo raditi izlučnih 5 slikovnica će odabrati koje će slati na svjetsko natjecanje Tiflo Taktus u Briselu ove godine. Adrijana Katić, nekadašnja učenica osnovne škole Pećine, rekla nam je o svojim iskustvima korištenju literature za osobe oštećena vida i važnosti taktilnih slikovnica. Za mene su taktilne slikovnice bile vrlo važne kroz moje odrastanje. Sa taktilnim slikovnicama lakše sam učila i lakše sam usvajala informacije i puno su mi pomogle u mom školovanju i napredovanju. A prilikom izrade taktilne slikovnice treba paziti na detalje. Da budu slike prepoznatljive, da se može odrediti što je na slici, pa eto, takve nekakve, da budu čitljive i svima, i maloj djeci i svakom uzrastu. Taktilnu slikovnicu možemo definirati kao knjigu u kojoj su osim teksta prilagođene i slike na način da se one u potpunosti mogu doživjeti prstima. Kako se perspektiva vizualne i taktilne informacije razlikuju, tako u slučaju izrade taktilne slike ne govorimo samo o pukom prijevodu iz vizualnog u taktilni medij. Jako ih je malo zbog toga što imaju posebne zahtjeve pri izradi i u tom smislu su onda i skupe, samim time i nedostupne i nama je cilj popularizirati taktilnu slikovnicu što je zapravo i cilj ovog natjecanja. Za sada je prijavljeno 10 taktilnih slikovnica, što je realno veliki broj, no s radošću očekuju nove koje se mogu dostaviti do 15. svibnja. Akcija je i na Korzu. U akciju je uključena i još jedna poznata riječka skulptura, to je skulptura hodača akademika Ivana Kožarića. On je za ovu priliku dobio povez preko očiju koji predstavlja sljepoću, dobio je i dugi bijeli štap kojim se koriste slijepe osobe prilikom kretanja i na leđima nosi plakat koji poziva na javljanje u ovom natječaju. Društvo pokazuje visoku razinu spremnosti pomoći osobama oštećena vida, no nužna je i edukacija kako to činiti, istaknula je Milković. Danas govorimo o slikovnicama, pa bi najpravilnije bilo držati se smjernica koje možda ne zadovoljavaju neke estetske kriterije u vizualnom smislu, ali su funkcionalne za upotrebu i za taktilno istraživanje. Akcija ne bi bila moguća bez pomoći grada i javne vatrogasne postrojbe grada Rijeke, koji su omogućili brojnim građanima pogledati skulpturu iz blizine, te povezanu glavu orla koja predstavlja sljepoću i slušalice na drugoj glavi koje predstavljaju slušanje zvučne knjige. Društvo Naša djeca Opatija djeluje od 1952. godine, a njihovo bi djelovanje ukratko mogli sažeti kao osmišljavanje i organiziranje slobodnog vremena djece predškolske i školske dobi, iako su oni zapravo i puno više od toga. Večeras smo goste pozvali tajnicu društva, gospođu Sanju Škorić. Dobro večer. Dobro večer. Te dvoje učenika, Jana Galića. Dobro večer. I Petru Deranju. Večer. Dobro večer. Pa evo, kao što sam rekla, vaše djelovanje je zapravo puno opsežnije od ovoga što sam malo čas navela. Evo, možete nam se u tom smislu
društvo Naša djeca Opatija malo predstaviti? Može, evo ga. Znači, kao što ste i sami rekli, djelujemo već više od 65 godina u našem gradu i najstarija smo, znači, organizacija dječja koja skrbi o djeci, promiče u biti sve moguće aktivnosti, potiče brojne aktivnosti kojima se želi povećati kvaliteta naših najmlađih. U tom smjeru mi smo se nekako zadnjih godina opredijelili za rad s djecom s teškoćama u razvoju, pa evo već više od 16 godina imamo radionicu i igraonicu Kolibrići za djecu s teškoćama u razvoju i za djecu s kroničnim bolestima. Na drugu stranu bavimo se promicanjem vrijednosti Konvencije o pravima djeteta aktivnim dječjim sudjelovanjem. 92. godine smo krenuli sa prvim dječjim forumima što predstavljaju slobodnu aktivnost kojom djeca uče o Konvenciji o pravima djeteta, a onda 2000. odnosno 2001. je krenulo s radom i naši mali vijećnici Dječje gradsko vijeće grada Opatije. Osim toga, mi imamo jedan naš stručni tim koji djeluje pri udruzi, koga čine psiholog, rehabilitator, pedagog, kulturolog i oni zajednički pružaju individualne tretmane, savjetovanja, rade s djecom u grupi, individualno u psihološkom savjetovalištu. Imamo intenzivnu pomoć u učenju, besplatnu za djecu svaki dan nakon nastave. Evo tako nekako pružamo socijalne usluge našim najmlađima u našem gradu i području Lovran, pokrivamo Lovran i Mošinjsku Dragu isto tako. Eto, zbilja su brojne aktivnosti i programi kojima se vi bavite. Ali evo, u moru događanja, mi ćemo krenuti od onih nedavnih. U okviru projekta Igrom učimo o gradu, jučer ste organizirali predstavljanje međunarodnih aktivnosti Dječjeg gradskog vijeća. Evo, kako je to tako izgledalo? Je. Znači, društvo Naša djeca Opatija već nekoliko godina provodi projekte vezane uz aktivno dječje sudjelovanje u suradnji s Ministarstvom za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku. Isto tako ove godine, znači, to projekt Igrom učimo o gradu i kako smo eto vrlo intenzivno u zadnje vrijeme uključeni u donošenje javnih politika na nivou Europske unije, pa smo i zadnjih nekoliko mjeseci bili nekoliko puta evo vani, a o tome će nešto više Jan i Petra. Započela jedna velika kampanja u Europi koju je pokrenuo Eurochild organizacija, čiji smo mi punopravni članovi od 2010. godine. Ta se kampanja zove Glasaj za djecu i Postani prvak za dječja prava. A cilj te kampanje je u stvari pozvati sve potencijalne buduće kandidate kao i one koji će to postati u Europskom parlamentu da se založe za dječja prava. Takva jedna kampanja je započeta 2014. prvi puta i tada su u Europskom parlamentu počeli s radom interna grupa koja se bavila isključivo dječjim pravima i u biti poboljšanjem politika vezanih uz prava djece, pa je želja naravno da se taj posao i dalje nastavi na način, znači, da se potaknu novi europarlamentarci na kažem, senzibiliziranje za djecu i dječja prava. Jučer smo zato organizirali druženje sa kandidatima sa kandidatskih lista sa naše regije. O tom druženju su nam se odazvale tri osobe koje su došle, tri potencijalna kandidata i njima su naši mali vijećnici predstavili svoj rad i pozvali ih da se i sami uključe, potpišu ovaj manifest i postanu prvaci za prava djece, odnosno da se obavežu da ako to budu postali, budu došli u Europski parlament, da će se zalagati za smanjenje siromaštva u Europi, da će se zalagati, znači, za promicanje dječjih prava i apsolutno za dječju participaciju. I naši europarlamentarci budući jesu li zainteresirani? Pa jesu. Moram reći da i tijekom ove zadnje 2-3 godine, što intenzivnije sudjelujemo u radu tih europskih institucija, imali smo prigodu se družiti sa ovima koji su do sada predstavljali našu zemlju u Europskom parlamentu. Ali evo, o tome mogu možda oni koji su tamo bili na licu mjesta i s njima razgovarali više reći. Jane, ti si bio vijećnik 11. saziva Dječjeg gradskog vijeća, je li tako? Tako. Ja sam u pravu. Što za tebi zapravo znači biti član Dječjeg gradskog vijeća? Pa, za mene je to zaista jedno dobro iskustvo za život, koje mi je na neki način otvorilo nova vrata u životu. To zaista znači da ja nešto poduzimam kako bi poboljšao život djece u mojem gradu i mojoj lokalnoj, znači, zajednici. I da za mene, mislim da je jako bitno da djeca znaju svoja prava kako bi se mogla boriti za njih i za one koji to ne mogu.
Kako si ti postao vijećnik i da li su uopće djeca danas zainteresirana da budu članovi gradskog vijeća? Ja sam evo u 4. razredu, u školu su nam došli predstavnici društva naše djece Opatija i predstavili su nam dječji forum kao aktivnost. I na početku sam se u to uključio, zainteresirala me čim su došli i počeo sam učiti više o dječjim pravima i tako sam došao do dječjeg gradskog vijeća. Pa mogu reći da u školama ne vidim toliko zainteresiranost djece, jer recimo na ovom području Opatije zaista društvo naše djece puno poduzima kako bi djecu zainteresiralo i podučilo o dječjim pravima. Ali kad bi gledala u Hrvatsku kao sveukupnu, mislim da nije toliko, da djeca ne znaju toliko o dječjim pravima, da ne znaju uopće šta je to konvencija UN-a o pravima djeteta. Pa mislim, nisu zainteresirani baš za politiku i slične stvari. Tako. Petra, ti si bila dječja gradonačelnica, tako? Reci tako malo o tom iskustvu. Kakve su bile tvoje obaveze? Evo, ja sam dakle postala vijećnica dječjeg gradskog vijeća u 4. razredu i bila sam vijećnica 9., 10. i 11. saziva, te sam u 11. sazivu postala i dječja gradonačelnica. To znači da sam ja bila prisutna na svim događanjima zajedno s velikim gradonačelnikom koji su vezane za djecu u gradu Opatiji. Zalagala sam se za mišljenje djece zajedno sa svim ostalim vijećnicima na našoj lokalnoj razini, ali i ne samo na lokalnoj razini, nego smo imali priliku to činiti i na nacionalnoj, znači u Republici Hrvatskoj i šire. Tako sam također postala i članica Vijeća za djecu Republike Hrvatske. Tamo sam predstavnica djece. To je dakle savjetodavno tijelo Vlade Republike Hrvatske gdje odrasli predstavnici ministarstava i nekakvih ustanova koja se bave djecom, koje rade za djecu, zajedno s djecom sjede, raspravljaju o situaciji djece danas u Hrvatskoj, što se može popraviti i zajedno donosimo, to jest gledamo kako bi mogli popraviti politike što se tiče djece u Hrvatskoj. I također evo, od 2017. godine Jan je bio član Eurochildovog vijeća za djecu, to je bio prvi saziv. Nakon njega, evo sada sam ja članica, predstavnica Hrvatske i tako smo već dugi niz godina uključeni u donošenje politika na europskoj razini. Što si, evo, vidim da su elokventi, vidim već da imaju puno iskustva iza sebe. Što si svega naučila? Evo, da li bi preporučila i drugoj djeci da se uključe u slične ovakve? Naravno da bih preporučila. Evo, u našem 12. sazivu koji upravo u petak kreće sa svojom prvom radionicom, bilo je jako velika zainteresiranost djece. Prijavilo se čak 50 djece, a izabrano je 26 predstavnika i nadam se da će imati priliku kao i ja, da će im se otvoriti mnoga vrata. Sigurna sam u to da će steći mnoga iskustva, prijateljstva, da će naučiti biti aktivni građani, naučiti o svojim pravima i naučiti da se vrijedi zalagati, da se stvarno može promijeniti sadašnjost i kreirati budućnost. Lijepo rečeno. Sanja, vidim, dječje gradsko vijeće postoji, evo čak i sad imate novi saziv. Evo, možete malo reći što zapravo ono donosi gradu Opatiji? Pa gledajte, grad Opatija možemo reći da je pionir u Hrvatskoj. Mislim da je grad Opatija sa ovakvim mladima dobio jako puno. Kao prvo, odrasli u gradu su naučili čuti, slušati i uvažiti glas djece. Političari u našem gradu, iako bi mogli još malo više, ali trebali bi isto tako znati da razgovarati za djecu njima donosi više i da su oni onda veći i bolji političari, jer znači da čuju što im se govori. Djeca u Opatiji imaju tu priliku da, evo, postoje nekakvi standardi našeg rada, našeg dječjeg gradskog vijeća. Jedan od tih standarda je da su odrasli u gradu Opatiji, znači i gradonačelnik i njegovi zamjenici, prisutni na svim sjednicama dječjeg gradskog vijeća. Zatim odgovaraju na pitanja malih vijećnika, da se o radu dječjeg gradskog vijeća vodi zapisnik, da se naša djeca su jedina djeca u Hrvatskoj koja se izjašnjavaju o velikom proračunu. Dakle, daju prijedloge za veliki proračun
proračun gradski i po usvajanju gradskog proračuna im se evo već 18 godina za redom kaže koji su od njihovih prijedloga u gradski proračun ušli. Što je Opatija dobila od djece? Dobila je nove ideje, dobila je poticaje. Odrasli su zajedno s djecom učinili puno toga. Djeca su puno gnjavila i pitala za Marinu Cvetković dvoranu. Naravno da ju oni nisu sagradili, ali bili su dovoljno uporni da to traže. Ipak naše dječje gradsko vijeće, evo sada će biti skoro 20 godina da djeluje. Osim toga, djeca su izgradila zajedno s odraslima brojna dječja igrališta, jel tako? Skate park, biciklistički poligon. Oformile su se knjižnice u područnim školama, prilazi školama, sigurnost na cesti. Znači, odrasli su čuli dječje prijedloge i ono što je moglo su uvažili i zajednički su izrealizirali. Znači, tako da možemo reći da su se obogatili i grad, i djeca, i odrasli. Osim toga, članovi Dječjeg gradskog vijeća dosta je putuju, jel tako? Jane, gdje ste bili? Što ste radili? Pa, mi kao članovi Dječjeg gradskog vijeća idemo na brojna studijska putovanja. Išli smo u Šibenik. Tamo je bilo... Susret gradova prijatelja djece. Također, svake godine Savez društva naša djeca Hrvatske organizira susrete dječjih foruma i susrete dječjih gradskih vijeća. Dakle, bio sam ja i Petar smo bili u Zagrebu prošle godine. Ne, prošle godine je bilo u Poreču. A susreti dječjih gradskih vijeća je bilo u Opatiji. Isto zajedno kada je bila velika konferencija u Opatiji. I tako da mislim da ta putovanja nas zbližuju. Znači, ostvarimo nova prijateljstva i tako kombiniranim radom između djece i odraslih ostvarimo bolji život za djecu. Moram reći, evo Jana, možda nadopuniti, znači upravo zbog toga kako radi Dječje gradsko vijeće i upravo zbog svih onih projekata koji su zajedno realizirali mali i veliki u našem gradu, Društvo naša djeca i Dječje gradsko vijeće te grad Opatija su bili domaćin velike Eurochild konferencije. Gradimo bolju budućnost za djecu prošle godine u 10. mjesecu, a isto tako od 2010. na ovamo su naša djeca bila uključena u donošenje vrlo važnih europskih politika za djecu. Dakle, sudjelovali su u izradi odnosno europske strategije aktivnog dječjeg sudjelovanja. Osim toga, sudjelovali su u izradi nacionalnih strategija, znači u zadnjoj nacionalnoj strategiji za prava djeteta 2014. i 2020. u radnim grupama koje se tiču upravo dječje participacije aktivnog dječjeg sudjelovanja. Su bili aktivni sudionici pa i u stvaranju lokalnih politika gradskih i općinskih su sudjelovali i samim time evo doprinijeli da se glas djece i glas iz Opatije pa i glas iz Hrvatske čuje i u Europi. Petra, htjela ti nešto nadodati? Gdje si ti bila? Evo, ja ću nadodati. S obzirom da je naš saziv, svaki saziv ima svoju temu kojom se bavi, a tema našeg saziva bila je dječja organizacija i njihova misija kod nas i u svijetu, pa smo se upravo kroz tu našu temu povezali s brojnim organizacijama diljem Europe. Tako smo s jednom francuskom organizacijom bili na 10-dnevnom kampu u Crnoj Gori, na moru. Tamo smo se lijepo družili i učili o humanitarnosti i o pomaganju, dakle, siromašnijima. Također, uključili smo se u brojne konferencije koje su se događale u Briselu. Tako su tri naša vijećnika u studenome prošle godine bili u Briselu povodom 70. obljetnice od donošenja konvencije UN-a o ljudskim pravima. I tamo su, dakle, jedna naša vijećnica je sudjelovala u panel raspravi, jedna vijećnica je predstavljala rad našeg vijeća u ambasadi, u rumunjskoj ambasadi, a jedan vijećnik je sudjelovao u kreiranju videa, filmića na temu istraživanja kako Europa djeca žele, koje su zajedno proveli UNICEF i Eurochild. Također bili smo uključeni i u to istraživanje, pa smo imali priliku upravo to istraživanje predstaviti na 12. Europskom forumu o pravima djece, koji se također održava u Briselu. Tamo smo išla jedna druga vijećnica iz našeg saziva, te i ja. Ona je imala priliku na plenarnoj sjednici predstaviti upravo to istraživanje, a ja sam imala priliku na jednoj od tri radionice koje su se događale na toj konferenciji predstaviti upravo rad našeg vijeća.
Te smo puno puta, ja i ja, odlazili u Brisel s obzirom da je on do sada bio vijećnik u Euročagovom vijeću, a ja sam od sada. Puno ste imali posla, vidim. Evo još samo možda za kraj da naglasimo. Sutra imate od sutra dana otvorenih vrata u društvu naša djeca, ili tako? Je, imamo od sutra, ali ja prije nego što bismo to rekli, ja bih svakako htjela spomenuti da smo se upravo vratili iz Bukurešta, gdje je pod predsjedanjem rumunjske vlade organizirana velika konferencija koja je završila donošenjem Bukureštanske deklaracije o aktivnom dječjem sudjelovanju na nivou Europske unije i u stvaranju tog dokumenta. Isto tako smo, naša djeca su ravnopravno sudjelovali sa svojim vršnjacima iz Europe, iz drugih europskih zemalja. I taj dokument, obaveza bi bila, znači Rumunjska je prva vlada koja je tijekom svog predsjedanja Europskom unijom stavila prioritete djece, odnosno aktivnog dječjeg sudjelovanja u jedan od svojih prioriteta i pozvala je na toj konferenciji da to učine i Finska i Hrvatska koja sada će predsjedati. Eto, pa se nadamo da će to tako i biti. Dani otvorenih vrata da, sutra imamo predavanje za roditelje vezane uz odgoj djece, zatim imamo, u petak imamo radionicu za novi saziv dječjeg gradskog vijeća, a subota je rabota, tako smo to nazvali, gdje ćemo evo zajednički urediti naše prostore i pripremiti se za ljetne aktivnosti. Evo, mi pozivamo građane i građanke Opatije da vam dođu i da vas posjete na danima otvorenih vrata koja traju sljedeća 3 dana. Eto, ja vam želim puno sreće i uspjeha u vašem daljem radu. Hvala lijepo i hvala što ste nas pozvali. A u rubrici Ja znam odlazimo do Guvernerove palače gdje je održan prekrasan koncert gudačkih orkestara osnovne i srednje glazbene škole Ivana Matetića Ronjgova. Ovim ćemo prilogom i zaključiti današnju učionicu. Hvala što ste nas gledali i doviđenja. Pravi glazbeni spektakl izveli su u Pomorskom i povijesnom muzeju učenici osnovne i srednje glazbene škole Ivan Matetić Ronjgov. Na pozornici su se nizale najpoznatije simfonije klasične glazbe. Ovi koncerti su vrlo bitni jer u njima stvarno sudjeluje veliki broj učenika gudača. Imaju prilike napraviti nešto zajedno, družiti se, što na kraju krajeva u stvari doprinosi da oni ustraju i da imaju uvijek inspiraciju za vježbati dalje. Prvi dio večeri bio je rezerviran za nastup 30 učenika osnovne škole. Za večere smo pripremili dva klasika rano barokne skladbe, dvije koje će izvesti orkestar osnovne škole. Znači svi učenici gudači od 3. do 6. razreda su sviraju u jednom orkestru. A drugi dio večeri svojim su skladbama dvoranu dodatno oživjeli učenici srednje škole. Među njima i Alida, koja je na svečanom koncertu imala solističku točku na svom violončelu. Ljubav prema istom počela je već s njenih 6 godina, a vježba svaki dan, satima. Ne može se vježbati svaki drugi dan po sat vremena, stvarno ima puno posla, pogotovo kad su neka natjecanja ili koncerti, a i općenito, za napredak treba rada. Na koncertu je nastupalo ukupno 40 učenika, a za isti su se pripremali mjesecima, tijekom cijele školske godine. Radim skladbe još od početka polugodišta i jako svaki tjedan vježbamo sa profesoricom sve skupa. Nemam treme i baš volim svirati, pjevati i obožavam glazbu. Puno ih je lijepo, da ih je puno vole svirati, vole dolaziti, ja volim raditi s njima i lijepo nam je, evo, glazba je zbilja divna stvar. Planovi za budućnost je naravno glazba. Jednog dana bih htjela postati glazbenica, možda svirati u orkestru, možda pjevati, još najbolje bi bilo u jednom musicalu. Planiram upisati muzičku akademiju, nisam još sigurna gdje. Osim u Rijeci, učenici će stečeno glazbeno znanje pokazati u Poreču i Opatiji u sklopu manifestacije Proljeće u Opatiji.